Zdravo svima! Paprika voli sunčevu svjetlost, stalnu vlagu i bogato tlo. Međutim, usjev paprike može brzo biti uništen gljivičnim infekcijama, lisnim ušima i drugim štetočinama. Ali kada ne želite da koristite pesticide ili fungicide u svom vrtu, prevencija je ključna. Kako bi prvi vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Postoji nekoliko biljaka koje se mogu saditi pored paprike kako bi poboljšali rast, zaštitili od štetočina i poboljšali ukus. A mi u ovom videu govorimo o nekoliko njih. Bosiljak ima prirodna ulja koja odbijaju lisne uši i druge štetne insekte, a također mogu pomoći u sprječavanju gljivičnih infekcija. Bosiljak također poboljšava ukus paprike. Peršun također ima prirodna svojstva pesticida i može pomoći u sprječavanju širenja lisnih uši. Sadrži minerale koji poboljšavaju rast paprike. Šargarepa može pomoći u zaštiti paprika od štetočina kao što su također poboljšava kvalitet tla i može poboljšati rast paprike. Crni pasulj pomaže u sprječavanju širenja korova oko paprike. Također poboljšava kvalitet tla i može poboljšati rast paprike. Neven pomaže u odbijanju štetočina i parazita i poboljšava kvalitet tla. Zbog svojih prirodnih antigljivičnih svojstava, neven pomaže u sprječavanju plijesni na listovima paprike. Ruzmarin je prirodni insekticid i fungicid, a također pomaže i u poboljšavanju kvalitete tla oko paprike. Osim ovih biljaka postoje mnoge druge koje se mogu saditi sa paprikom kako bi se poboljšala njihova otpornost na bolesti i štetočine. Važno je zapamtiti da svaka biljka ima svoje jedinstvene prednosti i da je kombinacija različitih biljaka najbolji način da osigurate zdravlje vašeg vrta. Isto tako važno je izbjegavati sadnju biljaka koje su podložne istim bolestima kao i paprika, kao što je paradajz, kako bi se izbjegla mogućnost prenošenja bolesti. Prijatelji, nadam se da ste uživali u ovom videu i naučili nešto novo o paprikama. Ako imate bilo kakvih pitanja, slobodno ih ostavite u komentarima ispod. Podijelite ovaj sadržaj sa prijateljima na društvenim mrežama. Pogledajte i ovaj video koji vam predlažemo.